Pozdrav svima, ja ću danas raditi fil za oblatine, to jest ja sam ga napravila i snimila sam. Pa evo, on je sada gotov, ja ću sada filovati oblatine što ima na mom kanalu, to neću pokazivati naravno, htjela sam samo pokazati fil. Evo, ja sam počela da miješam, stavila sam šećer i mlijeko i nije mi to snimilo. Pa gledam i nije li snimilo, tako uzmem jednu kuhaču koja nije baš za to, ali dobro, poslužila je. Uglavnom stavite šećer i mlijeko i upalite šta već imate. Ja sam plin sad stavila na najjače dok ne zakipi, jel? Ja obično, svi me pitaju koliko to dugo kuham, pa sad to zavisi na čemu kuhate i koliko dugo držite, mislim koliko jaču vatru. Naravno, ako ćete malo jače staviti vatru i stalno miješati, onda će vam biti prije gotovo. Samo pazite dobro da vam to neko ne pokipi, to baš hoće onako da zakipi, morate biti u blizini, jedino ako baš skroz stišate, onda u početku, dok se ne rastopi šećer, poslije i ne mora. Evo, ja sada umiješam. Sad je već počelo da kuha. I tako, kažem, ne morate. Budite vi u blizini, naravno, u blizini toga. Jer to, kažem, hoće stvarno da pokipi. Ja stavim kuhaču sa strane, pa minut možda ostavim ovako. Pa sad sam plin negdje smanjila na pola, otprilike na pola. I kažem, čim budete jači stavili plin, sad možete u početku, samo dobro miješajte, kažem, bit će vam prije gotovo. Evo, sad miješamo stalno, vidite koliko je to sa strane ukuhalo. Ja sam ga do sad miješala negdje oko 25 minuta možda, negdje malo stišam, pa negdje na pola plin stavim onako, pa stalno miješam. Evo, sad miješamo, sad moramo skroz miješati. Kažem, negdje, evo već sad negdje oko 35 do 40 minuta. Recimo, otprilike vam treba da bi ja barem ovako kako sam ja kuhala pod ovom temperaturom, najprije plin najjače, pa onda sam ga stišala na pola. Tako, negdje oko 40 minuta. Evo, to sam zajedno miješala, još ću naravno miješati, još malo, nije to još gotovo. Ja sam sa strane tu izlomila čokolade i pripremila sam si ovdje margarin. Eto, sad ćemo još malo staviti to. Sad smo došli skoro do kraja, još minut dva, ja ću staviti čokoladu, pa ću kuhati dok se čokolada ne rastopi. Ja sam smanjila vatru i stavila sam čokoladu. I sad ću tako nalagano miješati skroz dok se čokolada ne otopi. Znači skroz nalagano stavite vatru da se čokolada skroz otopi. Evo, sada miješamo, znači nalagano skroz miješamo sa kuhačom cijelo vrijeme jedno. Možda desetak minuta da se onako, vidite kako god ja miješam, sve dalje i dalje, naravno čokolada se topi i smjesa će nam postati skroz onako, evo vidite u toku miješanja, ponavljam se, kažem, ona postaje sve glatka, više je glatka, jel? Tako da, kažem, samo miješajte. Da vam se ne bi primilo, onda ne bi bilo dobro da se primi za posudu, jel? Eto, znači sad miješamo skroz, da nam se ta smjesa bude skroz glatka, to jest fil. Eto, vidite, kako se god miješa, tako krema, kako sam već rekla, postane. Evo još malo. I bit će gotova. Naravno, čokolada se sjedini sa
ovim ostalim i rastopi se i smjesa mora biti baš lijepo glatka. Znači, eto, baš sam htjela da vam pokažem, jer mnogi su me pitali to kako, evo sad sam pokazala. Još da napomenem da ovdje ne morate stavljati margarin, možete samo sa ovim filovati oblatine. Znači, ne mora ići margarin. Možete sad ovdje staviti malo mljevnih oraha ili, uglavnom, ne mora stavljati se margarin ili maslac. Može i ovako. Evo vidite. Evo, ja sam sklonila sa vatre, to obavezno skloniti sa vatre i polako dodavajte maslac. Ja sam dodala 2-3 ove kako sam si ga pripremila. I sad ću dodati još i to ću naravno sve dobro sjediniti. Znači, stavite malo po malo maslaca, ne sve odjedanput, ili margarina, i to dobro sjediniti. Znači, skroz baš treba malo miješati da dobijete jednu, opet kažem, naravno glatku masu, film, kremu ili kako želite. Evo, ja sam stavila margarin, znači pomalo dodavajte, to sam rekla, i dobro miješajte da to sjedinite u jednu glatku masu, kremu, fil, kažem kako ko kaže. Evo vidite, to bi sad bilo taman to. E sad, kada smo sjedinili margarin, ovako sad ćemo još malo promiješati da se malo prije filovanja oblatini, da se malo fil prohladi, recimo jedno par minuta, ne onako odmah na oblatini, jer bi se previše razlijevalo. Ma to je vrlo kratko, recimo 5-6 minuta još, pa onda možemo naravno filovati oblatine. Eto, ja ću vam još sada oblatine pokazati, naravno. Sam i običala, evo tu su oblatine, ja nisam pokazivala kako ih filujem. Mislim, to ima na mom kanalu. Ja ću za to link staviti u opisu ispod videa. Ja sam sada samo htjela pokazati ovaj fil za koji su me mnogi pitali. Evo, ja ću ovako približiti to, evo, da vi vidite. Eto, to su znači oblatine filovane tim filom. S tim da napominjem da vi fil uvijek možete kuhati još malo gušće ako želite, ili možete staviti i više čokolade. Ne morate stavljati maslac ili margarin, ne morate, možete samo onako nafilovati. E tada možda, naravno, će biti malo manje fila, ali bilo bi dovoljno. Eto, za ove srednje oblatine od 200 grama bilo bi dovoljno, jer je meni ostalo. Ostale su mi za negdje 4 pune kuharske žlice onakog tekućeg fila. Malo je bilo. Mogla sam staviti, ali eto, mislim da je ovo, evo, možete još jednom pogledati, mislim da je ovo čisto dovoljno. Evo vidite, jako su fine i ukusne, mi volimo sa tim filom. Kažem, tu možete razne stvari, možete dodati oraha, ne morate staviti margarin, ne znam, ima tih više mogućnosti. Pa onda kad ljudi pišu, znam ja to da ima i sa karamelom i bez toga dodavanja maslaca, i di se stave orasi i tako, ima puno. Ali eto, ovo je ovakav fil, mi volimo najviše ove jednostavne ovakve oblasti. To bi bilo to. Ja vas sve srdačno pozdravljam i želim vam svako dobro i nadam se da ćete napraviti ovaj fil, jer puno vas je pitalo.